Evo, idući na tjecatelj je Meri Andraković, pa bi pozvali na pozornicu. Odakle nam ti dolaziš? Iz Beriša. Pa eto, koliko si ti stara i u koji razred ideš, koliko se dugo baviš glazbom? Imam 13 godina, idem u 7. razred i glazbom se bavim zapravo od vrtića. Pa koji ćeš na pjesmu pjevati i zašto si baš tu odabrala? Pjevat ću pjesmu I Will Always Love You i odabrala sam ju zato što jednostavno ta pjesma ima neki ritam koji meni može dati snagu da jednostavno na bolji način nastavim dan. Eto, petu sam i sam. Nova osječka mlada nada, Karla Forijat, pa bih molio da je izme pozornicu.